Sud Bosne i Hercegovine odbio je mogućnost da predsjednik federacije Živko Budimir iz pritvorske jedinice obavlja dužnosti koje mu je dao parlament, a što smo objavili prije dva dana. Zakon o povoljnijem umirovljenju branitelja zaista je bio upućen Sudu Bosne i Hercegovine, a koji ga je trebao proslijediti na potpis pritvorenom predsjedniku federacije. To, kao ni posjete članova ureda, sud nije dopustio. Evo i detalja sudske odluke. Sud Bosne i Hercegovine, kao što se može vidjeti u ovom dokumentu, izjašnjenje je zatražio od tužilaštva BiH. Uz detaljno obrazloženje, tužilaštvo se usprotivilo da Živko Budimir potpisuje bilo kakve dokumente u vezi sa službenim poslovima koji su nadležnost predsjednika. Usprotivilo se tužilaštvo i mogućim posjetama uposlenika ureda predsjednika. Sud Bosne i Hercegovine je prihvatio mišljenje tužilaštva Bosne i Hercegovine, a prije svega imajući u vidu težinu, karakter i posljedice krivičnih djela koja se osumnjičenom stavljaju na teret, kao i osobe koje se dovode u vezu s ovim krivičnim djelima. Odluku je potpisala sudinica Mediha Pašić. Ova odluka znači da zakon o povoljnijem penzioniranju branilaca neće biti objavljen u službenom listu federacije, ali ni drugi akti na koje predsjednik mora staviti svoj potpis. Pozivajući se na institut nevinosti, to jest dok i ako Budimir ne bude pravomoćno osuđen, postojala su mišljenja da predsjednik posao može obavljati i iz pritvora. Ako je predsjednik federacije u pritvoru, to ne znači da su mu suspendovane ovlasti. Naravno da bi na taj način mogao potpisati taj akt ukoliko mu bude dostavljen. Onaj ko to treba da uradi, treba da razmisli o toj mogućnosti. Postavlja se pitanje moralnosti cijelog postupka. U demokratskom razvijenom društvu odgovornosti zvaničnici vrlo često iz moralnih razloga podnose ostavku i na taj način razrješavaju brojna pitanja. Ja apsolutno o tome ne mislim. Moj predsjednik federacije, ma kako se on zvao, mora prije svega da bude ličnost koja se neće baviti pritvorom. To bi bio apsolutni presedan, ne samo u pravnoj praksi Bosne i Hercegovine, nego mislim pravnoj praksi svih demokratskih država. Protivnici mogućnosti da predsjednik posao obavlja iz pritvora stava su da, ako ne iz pravnih, onda bar iz moralnih razloga, Živko Budimir treba podnijeti ostavku. Time bi, kako ističu, omogućio imenovanje novog predsjednika i normalno funkcioniranje izvršne vlasti u federaciji. A Ministarstvo pravde Federacije Bosne i Hercegovine predložilo je ukidanje prava na pomilovanje osuđenim za trgovinu narkoticima, zločine nad djecom te još niz teških kaznenih djela. Međutim, te izmjene nisu u skladu sa Ustavom Federacije, pa je potrebno prvo mijenjati Ustav. Ali problem bi mogao nastati prilikom usklađivanja sa europskim zakonodavstvom. Ustavom Federacije je definirano da je predsjednik nadležan za davanje pomilovanja utvrđena federalnim zakonima, osim za djela ratnog zločina, zločina protiv čovječnosti i genocida. Ono što predlaže Ministarstvo pravde jeste da se na ovu rečenicu u Ustavu doda još jedna. I za izuzev za djela propisana posebnim zakonom, znači treba Ustavu da stoji da se ta djela mogu propisati posebnim zakonom, djela za koje se ne može dati pomilovanje. To je zakon o pomilovanju, čije izmjene je ministarstvo pripremilo. Definirano je za koja se sve djela predsjednik ne može koristiti ovim pravom. Dakle, osim u slučajevima koja su ustavom navedena, pomilovanje ne bi bilo moguće. Za određena djela u proizvodnje i puštanje promet opojnih droga, za koje je predviđena kazna 3 godine zatvora i veća, za zločine gdje su žrtve djeca i maloljetnici, ako je propisana kazna od godinu dana i veća, da se ne može dati za osobe koje su bilo kojoj fazi postupka se nalazili u bjekstvu, jer takve osobe ne zaslužuju pomilovanja, i za osobe koje nisu stupile na izdržavanje kazne zakona, zatvora. Čim se ova situacija raščisti sa predsjednikom federacije, imat ćemo izmjene i dopune zakona na dnevnom redu. Predložene izmjene, osim sustavom, nisu usklađene ni s krivičnim zakonom, pa bi u paketu sa izmjenama zakona o pomilovanju trebalo usvojiti i izmjene krivičnog zakona. Krivični zakonik je sistemski zakon. U skladu sa njim moraju biti ovi zakoni, kao što je i zakon o pomilovanju. Prema tome, vaše pitanje je potpuno razumljivo. Mi moramo onda i u krivičnom zakonu intervenirati, pa ne omogućiti da se da pomilovanje ljudima koji to zaista ne zaslužuju kao akt milosti. I prije ovog slučaja nas je brinula ova situacija vrlo česte upotrebe pomilovanja. Nadam se da će ovaj slučaj dovesti do revizije zakona i postupka. Ukoliko vlada i parlament usvoje izmjene zakona o pomilovanju, akt milosti i dalje će biti u rukama predsjednika. To je ujedno i obaveza Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji, jer Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava podrazumijevaju i pravo na pomilovanje.